Odnedavno Hrvatska bolnica dr. Fra Mato Nikolić u Novoj Biloj ima novog ravnatelja. Dr. Mladen Čuturić, jedan od najboljih mladih stručnjaka iz oblasti otorinolaringologije, zamijenio je doktora Velimira Valjana, koji je na osobni zahtjev podnio ostavku na mjesto ravnatelja bolnice, koju je uspješno vodio proteklih 16 godina. Zahvalan sam doktoru Valjanu za sve što je napravio za Hrvatsku bolnicu dr. Fra Mato Nikolić i na potpori koju je pružio meni kao pomoćniku, a sad i kao ravnatelju bolnice. Svakako da je dr. Valjan ostavio neizbrisiv trag na rad ne samo naše ustanove, nego i općenito trag u zdravstvu Srednjobosanske županije, ali i šire. Mi nastavljamo istim tempom, dakle nastavljamo sa realizacijom naših dugoročnih planova i projekata. Dr. Čuturić u bolnici u Novoj Biloj od 2005. Specijalizirao je 2012. na KBC Sestre Milosrdnice u Zagrebu, kada je u bolnici u Novoj Biloj utemeljio otorinolaringološki odjel i kirurgiju glave i vrata, nužno potrebni županiji Središnja Bosna. Mislim da sam u tome i uspio, brojke su na našoj strani. Mi smo dakle u proteklom razdoblju napravili negdje između 70 i 80 tisuća pregleda i preko 1000 operacija. Iako obnaša dužnost ravnatelja, kaže, ostaje aktivan kao liječnik u struci i pacijentima na usluzi. Mi u sljedećoj godini, ako Bog da, slavimo jubilarnih 10 godina postojanja otorinolaringologije u bolnici Nova Bila. Izborili smo se za svoje mjesto, za svoj prostor, tako da imamo dvije ambulante, ambulantu za otorinolaringologiju, ambulantu za kirurgiju glave i vrata, odjel sa 12 postelja i kabinet za audiologiju. Kao ravnatelj nastavit će raditi na već započetim projektima i realizaciji planiranog na unapređenju rada bolnice. Od velikih projekata bih izdvojio rekonstrukciju kompletne sterilizacije i nabavku nuklearne magnetne rezonance. Ali naš prioritet su ljudi i glavni akcenat će biti stavljen na ljudske potencijale. Bolnica je prošla kroz teško razdoblje pandemije. Epidemiološke mjere popuštaju, sve manje COVID pacijenata i u ovoj bolnici, koja se uglavnom vratila normalnom radu. Činjenica je da su u našoj bolnici liječeni pacijenti sa najtežim oblikom COVID-a. Bili smo prinuđeni neke odjele pretvoriti u COVID odjel, ali ni u jednom trenutku nismo prestali zbrinjavati hitna stanja i pacijente koji su oboljeli od tumora. I dalje se pridržavamo savjeta kriznih stožera, tako da trenutno radimo po principu 80:20%, dakle sad su 20% kapaciteta usmjerene na bolesnike oboljele od COVID-a, a 80% na ne-COVID pacijente. Hvala. Hvala vama.